David je učenik srednje škole. Oduvijek je bio prepun pitanja vezano za sve što primjećuje u svojoj okolini. Smetaju ga društvene nejednakosti. Zabrinut je za propadanje javnih površina i premalo parkova u njegovom rodnom gradu. Želi aktivno sudjelovati u obnovi školskog igrališta. Davidovi roditelji nisu društveno aktivni, više su koncentrirani na svoju svakodnevicu i ne stižu s njim razgovarati o svemu što ga zanima. David odgovore na svoja pitanja ne može naći niti kod kuće, niti u srednjoj školi koju pohađa. Čuo je za radionicu koju održava organizacija civilnog društva s ciljem informiranja mladih ljudi o tome kako razvijati građanski stav. Prijavio se na radionicu. Naučio je da je legitimirajuća funkcija ona koja daje vjerodostojnost državi i vladi. Vladu bira narod, čije interese treba i zastupati. Obrambena je funkcija ona koja prati provode li se odluke i zakoni, te pazi li se na demokratska načela, slobode i prava. Integrativna funkcija predstavlja ujedinjene ljude za zajednički cilj, a participativna funkcija omogućava da se različiti ljudi, neovisno o političkom predznaku, organiziraju i pokrenu neku inicijativu ili udrugu koja će doprinositi društvu. Odlučio je da će, kao Stela jela, dati svoj doprinos zajednici. Svoj cilj je smjestio u participativno-integrativnu funkciju, te pozvao i druge da se uključe u osmišljavanje poboljšanja zajedničkog prostora i načina prikupljanja donacija za uređenje. Budi aktivna, budi aktivan, budi dio organiziranog civilnog društva.